Andrija Anković, zlatni olimpijac. Sve države ovog svijeta slave svoje olimpijske pobjednike. Osvojiti zlatnu olimpijsku medalju za sportaša je značilo ući u krug slavnih za sva vremena. Jedan od proslavljenih hrvatskih nogometaša sa zlatnim olimpijskim odličjem iz Rima 1960. godine, jedan od četvorice Hajdukovih zlatnih junaka je Andrija Anković. Uz njega sa zlatnom olimpijskom medaljom u nogometu diče se Zvonko Bego, Ante Žanetić i Aleksandar Kozlina. Ponos svoje Gabele, Čapljine, Metkovića, Splita i čitave Hrvatske, Andrija Anković je uz olimpijsko zlato i osvajač 4. mjesta na svjetskom nogometnom prvenstvu u Čileu 1962. godine. Rođen je u Gabeli 16. srpnja 1937. godine. Nakon osnovne škole završio je gimnaziju u Metkoviću. Kao golobradi mladić, gotovo dječak, počeo je igrati za seniorski tim NK Sloga iz Gabele. Već nakon prvih nekoliko utakmica, iako je bio manji od korner zastavice, vidjelo se da je veći nogometaš od mnogih starih s kojima je i protiv kojih je igrao. Već 1954. godine, sa 17 godina života, bio je nezamjenjiv napadač momčadi Sloga u Gabeli. Debitovao je za momčad Sloga 1. travnja 1954. godine na utakmici sa garnizonom JNA iz Čapljine, za koju su nastupili neki poznati nogometaši, a među njima i Željko Perušić, igrač zagrebačkog Dinama i reprezentativac Jugoslavije. Od 55. do 58. godine Andrija je najbolji igrač NK Neretva u Metkoviću. Već u proljeće 58. godine govori se da će Anković preći u Verež iz Mostara. To je bila gotova stvar, a onda, po zapovjedi svoga oca Nikole, uz podršku NK Neretva, na oduševljenje armije Hajdukovaca i na sreću hrvatskog nogometa, Andrija donosi odluku: ili Hajduk, ili se vraćam u Gabelu. Čak je Andrijin prvi trener Drago Sušak dogovorio sa Otom Hofmanom, tajnikom Dinama, da Andrija dođe u Zagreb, ali splitski bili su brži. U Metković dolazi sa svojim kombinovanim timom splitski Hajduk. Andrija na tom oproštajnom susretu dobiva dar i čast da pređe u Hajduk, u kome je do 4. srpnja 1966. godine za najtrofejniji hrvatski klub, uglavnom u dresu broj 9, odigrao 326 službenih utakmica i postigao 250 golova, svrstavši se među 10 najuspješnijih golgetera u 88 godina dugoj povijesti Hajduka. Anković je bio neumoljiv strijelac, prirodni talenat, bogom dani napadač, rođeni pobjednik, igrač po ukusu najboljeg hrvatskog nogometaša svih vremena Bernarda Bajde Vukasa, nogometaš koga su se bojali svi vratari na zemaljskoj kugli, uključujući i tada najboljeg strašnoglava Jašina, centarfora kojeg su poštovali protivnici i najbolji treneri u Europi i svijetu. O svojoj nogometnoj filozofiji Andrija je znao jednostavno govoriti riječima: gol, gol i samo gol. Cilj igre je postići gol. Ne zanima me da li ću ga dati lijevom, desnom nogom, petom, koljenom, glavom, ramenom. Važno je da se lopta zakoprca u mreži i sudac pokaže na centar. Anković nije znao zabušavati. Njemu je bilo svejedno igrali u Gabeli na Eraru, u Čapljini, u Pelinama, u Metkoviću iza Vage, na Starom placu u Splitu, u Zagrebu, Beogradu, Santiagu, Minhenu, Rimu ili Parizu. Uvijek je ginuo do zadnjega toma snage, a ako treba i glavom je išao na kopačku. Bombarder iz Gabele bio je sjajan čovjek, pouzdan prijatelj i kako u svojim sjećanjima ističe legendarni Vladimir Geza Šenauer, njegov suigrač, bio je jedini nogometaš onog vremena koga tijekom igre nije smio zamijeniti
ni jedan pametan trener na svijetu, jer se nikada nije znalo kada će dati gol. Malo je bilo i 3-4 protivnička igrača kada on krene. Nakon 8 godina provedenih u Splitu i odigranih 14 utakmica u raznim selekcijama reprezentacije Jugoslavije, Andrija odlazi u Njemačku gdje u dresu FC Kaiserslautern nastupa do 15. siječnja 1969. godine. U svojoj 32. godini života Andrija Anković prestaje aktivno igrati nogomet i postaje trener u FC Landstuhl, gdje ostaje do 6. srpnja 1970. godine. Tada odlučuje vratiti se u Hrvatsku, gdje od 1. kolovoza 70. do 30. rujna 71. godine obnaša dužnost trenera NK Omiš. Nakon toga odlazi u NK Hajduk, gdje trenira kadete i omladince od 1. listopada 71. do 31. srpnja 78. godine. Od tada je instruktor Nogometnog saveza za Dalmaciju, a iznenada 28. travnja 1980. godine u 43. godini života doslovno je puklo srce Andrije Ankovića. Prerano i neopravdano otišao je u vječnost zlatni gabeljak. Valjda je to sudbina da veliki umiru rano. Kada i odlaze zauvijek športski divovi poput Andrije Ankovića, oni u sjećanju i svijesti svoga naroda ostaju živjeti za sva vremena. Nogometni turnir Memorijal Andrije Ankovića. U spomen na svog zlatnog olimpijca NK Gošk u Gabeli od 1986. godine organizira nogometni turnir pod nazivom Memorijal Andrije Ankovića. Zbog svog velikog rejtinga, to je svake godine prvog vikenda u veljači, središnja športska manifestacija u Gabeli, općini Čapljina i dolini Neretve u cjelini. Turnir je u Gabeli kontinuirano organiziran 6 puta u razdoblju od 1986. do 1991. godine. Zbog ratnih djelovanja i UEFA-ine zabrane odigravanja nogometnih utakmica na području bivše Jugoslavije od 1992. do 1996. godine nije bilo mogućnosti za organiziranje turnira. Od 1997. godine Memorijal Andrije Ankovića se redovno organizira. Kvalitetom svojih sudionika nogometni Memorijal Andrije Ankovića izrastao je u najvažniju nogometnu manifestaciju na području Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Posebnost turnira u Gabeli je, pored ostalog, i u tome što se uz standardne nagrade dodjeljuje i posebna nagrada za igrača koji svojom igrom podsjeća na Andriju Ankovića. Počasni doživotni predsjednik organizacijskog odbora Memorijal Andrije Ankovića bio je TV komentator Mladen Delić, koji je rođen iste 1919. godine, kada je u Gabelu donesena prva nogometna lopta, a dopredsjednik organizacijskog odbora Gabelja, koji živi u Zagrebu, Ilija Sušak, ima nemjerljive zasluge, posebno u pogledu osiguranja novčanih sredstava potrebnih za kvalitetno organiziranje samog turnira. Pokrovitelj turnira i darovatelj prijelaznog pokala od 1991. godine je dnevni list HNN Slobodna Dalmacija iz Splita. Plavo-bijela noć. Prema riječima sudionika, jedna od posebnosti ovoga turnira je i vrijeme koje igrači i vodstvo klubova provede zajedno u druženju, uspostavljanju i jačanju veza izvan terena. Nakon odmjeravanja snaga na terenu, vrhunac turnira u društvenom smislu je plavo-bijela noć. Na tradicionalnoj Goškovoj plavo-bijeloj noći okupljaju se brojna poznata imena iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, ali i regije iz športskog, gospodarskog i političkog života. Tom prigodom se sudionicima turnira, sponzorima i donatorima te bivšim uspješnim igračima Goška iz Gabele
dodjeljuju zahvalnice i pokloni. U bogatom zabavnom dijelu programa, uz regionalne estradne zvijezde, dobrom raspoloženju svoj doprinos daju i umjetnici i sastavi koji su vezani za Gabelu.